dolaze, dolaze. Pa sam rekao, više te osjećati naše probleme što smo mi za vreme kad su... Meni malo više, pa potražim peščenicu. Ajde daj još sebi probavit tu pešću naći. Čuo sam da žensko mama tamo puno znači. Mi to je korupcija, ta pešći da ne vlada i da ima... prema kojima smo trebali dobiti cjeloviti uvid u sustav novih koeficijenata, a koji je ključna stvar zakona o plaćama. Trebali smo to dobiti kako bismo mogli na te koeficijente utjecati, kako bismo mogli prevenirati potencijalne greške, probleme, stvari koje mi uočimo da nisu dobre. I sve to trebali smo prije nego što zakon bude donesen. Takav je bio dogovor. Takvo je bilo obećanje. Nažalost, zakon je donesen prošli tjedan, a mi nemamo nikakav cjeloviti uvid u sustav novih koeficijenata. Kakva je pozicija onih najodgovornijih i onih u najvišim radnim mjestima? Kakva je pozicija u konačnici svih onih zaposlenika bez kojih naše ustanove ne mogu funkcionirati? Nenastavnog, neznanstvenog osoblja, stručnih suradnika, tajnika, kakva je pozicija primjerice informatičara, knjižničara. Zapravo svemu tome ne znamo ništa. A imamo donesen zakon koji se zove zakon o plaćama. Tu mogućnost nam vlada ne može i ne smije uzeti. Ako bi nam je uzela, trebamo poručiti s ovog mjesta danas da imamo i snagu, i volju, i resurse, i da ćemo sve to upotrijebiti i reagirati na adekvatan način ako nas ili A ne informiraju uopće, ili pod B ako uredbe budu takve da zapravo ne zadovoljavaju naše interese i naše viđenje razvoja sustava. Profesor Predrag Marković, predsjednik velikog vijeća Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja, na ovoj ustanovi profesor na odsjeku za povijest umjetnosti. Ono što bih sad htio reći nakon Matije, a da se ne ponavljam i da ne kažem nešto što već znate, jest da možemo se nadati da će nas ponovo neko uslišati nakon ovog pritisaka, nakon vašeg izlaska na ispred fakulteta. Te igre, zapravo koje već igramo dugi niz godina, ja sam pomalo i sit. A to je da se nešto dogovorimo, da na neki način steknemo povjerenje, a onda se to jednostavno izigra i da ipak u nama imaju nešto što o čemu ovisi budućnost ove zemlje. Znanost, obrazovanje, tehnološki razvoj su ključan uvijek napretka. To nije rentijerstvo, to nije apartmanski turizam, to nije zapravo jedna sekundarna, potpuno potplaćena sustav javnih službi koji se odrešava.
Dobar vam dan još jednom. Ja sam, kao što je Predrag rekao, doktorica znanosti Ivana Bašić, viša lektorica socijika za anglistiku na ovome fakultetu i glavna sindikalna povjerenica također na ovome fakultetu. Ako se netko još pita zašto smo mi danas ovdje, poruka je vrlo jasna. Mi danas ovdje radimo svoj posao. Radimo posao za koji nas plaćaju građani Republike Hrvatske. Naš posao je posao sveučilišnih nastavnika i znanstvenika. Sa najveće i najstarije društveno-humanističke visokoobrazovne ustanove u Republici Hrvatskoj želimo poručiti vladi Republike Hrvatske da mi svoje studente učimo što je demokracija. Da ih učimo da demokracija nije samovolja vlasti, da nije sila koja se provodi jednostrano, nego da je to sporazum vlasti i građana. Mi ne pristajemo na sporazum u kojem se sustav vrijednosti koji nam se nudi kontinuirano nameće, kao što ovaj transparent kaže, bolje loš apartman nego dobar doktorat. Mi svoje studente tome ne učimo. Mi svoje studente učimo humanističkim vrijednostima. Učimo ih da ima smisla institucionalno djelovati. Učimo ih da svi zajedno trebamo graditi bolja, pravednija, uključivija društva. I to su poruke koje im danas želimo poslati. To nije mrtvo slovo na papiru, to ne smiju ostati akademske floskule. To je živi život koji mi ovdje kao sveučilišni nastavnici i znanstvenici danas želimo svjedočiti.